Idemo ja i Bela po prvi puta zajedno u inspekciju na Pustu Belu. Evo, stigli smo, malo se put promijenio i hvala gospođi iz ribogojilišta koja me upozorila da je napravljen novi put. Navodno rade cestu koja će ići uz sjeverne obronke Ivančice prema Čevu zbog rušenja šume. Evo, gore smo, idemo malo pogledati kako je stanje na samom burgu, da li se što promijenilo od 4. mjeseca kad sam zadnji put bio ovdje. Evo, malo smo se protrčali, istražili šta ima novoga. A evo, jesen ko jesen na Pustoj Beli prikriva one ožiljke koji godinama postaju sve veći. Evo, upoznali ste mog psa Belu, Jack Russell Terriera, za kojeg se nadam da će me pratiti na mojim istraživanjima prirode i povijesti. Vidimo se.